velika je čast i privilegija pred vama govoriti i sjećati se koliko smo dali za oslobođenje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Sjećati se svih pripadnika HVO-a, HOS-a, Hrvatske vojske, naše policije i svih onih koji su položili svoje živote za slobodu hrvatskog naroda. Sjećati se Josipa, Marija, Ive, Mire, Petra, Zdenka, Stanislava i svih ostalih, da i ne nabrajam se svoj. U čast njih prije svega pozdravljam članove obitelji poginulih i zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, sve stradalnike Domovinskog rata, ratne zapovjednike, sve gardiste i specijalce, sve pripadnike MUP-a i sve one koji su na bilo koji način doprinijeli našoj slobodi. Pozdravljam ovdje i nazočne predstavnike općinske, županijske razine vlasti i drugih razina, te koristim prigodu da ih svesrdno zamolim da pomognu u završetku ovoga projekta ne zbog mene, ne zbog nas živih, nego zbog naših vitezova, junaka, zbog naših heroja. Ovo što se ovdje sada pred nama svima događa, ne smije ostati neprimijećeno, nedostojno i bez dovoljno poštovanja. Ovdje mora biti početak buđenja, ali i dostojan osvrt na našu prošlost, prošlost svakog od nas nazočna. Ta je prošlost bila dar nas i naših obitelji za slobodu, pravdu, za našu Hrvatsku i za svetu nam Hercegovinu. Naše su obitelji darovali ono najvrijednije, živote naših mladih. Ti su se mladići puni svojih želja i ambicija odrekli svega svoga, svega što su imali i ponudili nam svoje najveće blago, svoj život. To su bili mladići kao i naši mladi danas, puni brige i nesigurnosti, ali sigurno jednu stvar, vrijednost slobode i žrtve koju ona zahtjeva. Oni su krenuli iz našeg Širokog Brijega, iz našeg Mostara, Dubrovnika, Gospića, Vukovara, iz moje i tvoje obitelji, na bojišnicu hrabrosti. Oni su vjerovali u bolje sutra, u bolju Hrvatsku, bolje Hrvate, vjerovali su uz Boga. Vjerovali su da će njihova žrtva značiti i utjecati. Dragi prijatelji i suborci, oni najviše nisu posjedovali ništa, a imali su sve. Imali su veliko srce koje je kucalo samo za Boga i našu domovinu. Njihova žrtva, hrabrost, herojstvo ne smije ostati neupamćeno. Ne smije se zaboraviti žrtva naših majki i očeva koji su svoje sinove dali za neke buduće sinove. Prisjećamo se svojih vitezova ne samo kada je to zgoda i prigoda, nego pokažemo karakter i učinimo ih našom svakodnevnom stvarnošću. Neka ovo bude samo početak. Na nama je odgovornost da naše pokojne i ranjene branitelje učinimo jednako ponosnima kao što smo mi ponosni na njih. I na kraju što reći, neka ova soba bude čitanka naše povijesti, neka bude čitanka Širokobriješke povijesti. Vitezovi, slava ste!